Uz svijeće, lampice, prskalice i druge izvore opasnosti od potencijalnog požara, upozoravaju vatrogasci, treba ostati oprezan. U adventsko vrijeme znatno se povećava opasnost od nastanka izbijanja požara, prvenstveno zbog korištenja adventskih, odnosno božićnih dekoracija i ukrasa, kao što su božićna drvca i ostale dekoracije, znači koje su uglavnom izrađene od plastike i od zapaljivih materijala. Zato i ove godine daju savjete kako izbjeći požar zbog neopreznog korištenja božićnih ukrasa. Savjeta je nekoliko. Apeliramo na naše sugrađane da vode računa što se tiče ukrasne rasvjete. Bez obzira da li se ona koristi unutar ili izvan objekta, da koriste samo ispravnu i ispitanu ukrasnu rasvjetu. Što se tiče paljenja svijeća, recimo na adventskim vijencima, da te svijeće ne ostavljaju upaljene bez nadzora. Također da se ne koriste prskalice na božićnim drvcima jer one lagano zapale božićno drvce. Pa se blagdani lako mogu pretvoriti u noćnu moru. Uz ukrase također traje i sezona grijanja. Vatrogasci apeliraju od njenog samog početka, ali požari se i dalje događaju. Zato ponavljanja nikad dovoljno. Da za grijanje koriste samo provjerene i ispitane, odnosno servizirane uređaje. Također da vode računa da su im dimnjaci očišćeni, jer dimnjaci su vrlo česti uzročnik nastanka požara u zimskom razdoblju. A posebice u sezoni grijanja na oprezu trebaju biti građani koji se griju na drvo ili pelete. Naši sugrađani koji koriste kruta goriva da vode računa kod odlaganja pepela, jer u tom pepelu zna biti zaostala žar koja može biti aktivna 24 sata i također može izazvati požar ako se ne adekvatno odlaže. Javna vatrogasna postrojba za sada u ovoj godini broji 122 intervencije gašenja požara, od toga 19 intervencija gašenja požara dimnjaka. Kako bi u novu godinu ušli sa što manje intervencija, podsjećaju građane da se nekih pravila treba pridržavati, jer požare je bolje spriječiti.